Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Cetingrad koja se nalazi nedaleko od većeg hrvatskog grada Slunja. Ovo je jako lijepa općina koja je okružena prirodom i koja ima ugodan središnji dio grada gdje se može u kafićima popiti kava, gdje postoji policija, crkva i sve ono ostalo što je potrebno za život. Općina Cetingrad također ima i svoje određene probleme, a moglo bi se reći da dijeli problem migracija sa ostalim hrvatskim gradovima koji se nalaze na migrantskoj ruti od 2015. godine. Upravo se migrantska kriza ponešto zaoštrava i traže se posebna rješenja. Jedno od rješenja bi trebali biti prihvatni kampovi u Hrvatskoj, u općini Krnjaku, a možda i u nekim drugim dijelovima Hrvatske ili Karlovačke županije. To rješenje nije najbolje. Možda je nužno zlo, možda se drugačije neće moći. Međutim, postoje alternativna rješenja. Od 2015. godine, kada je 1 milijun migranata došao samo u Njemačku, migrantska kriza se ne zaustavlja, ona je malo blaža ili malo jača, od godine do godine. Da bi se toj migrantskoj krizi stalo na neki način na kraj i da bi se kontrolirala, Njemačka je zajedno s Turskom napravila sporazum o jednom najvećem prihvatilištu izbjeglih u Turskoj koji postoji do danas. U tim kampovima u Turskoj boravi nekoliko miliona ljudi kojima je cilj doći u Europu i Turska za taj svoj rad dobiva pomoć Europske unije između 5 i 6 milijardi eura godišnje. Kampovi za prihvat u Europskoj uniji nisu najsretnije rješenje. Postoji bolja mogućnost. Jedna od mogućnosti je da se rade prihvatni kampovi u državama koje graniče sa Europskom unijom i sa Republikom Hrvatskom. Konkretno to za nas znači Republika Srbija i Republika Bosna i Hercegovina. Imam prijatelje koji se nalaze u Študatu i koji su porijeklom iz Bihaća i oni mi često govore da u Bihaću se nalazi do 10.000 izbjeglih koji čekaju pogodni trenutak da pređu granicu i krenu kroz Hrvatsku, preko Slovenije, Austrije, najčešće za Njemačku. Taj nezvanični i neformalni kamp u Bihaću, Kladuši, uopće nije financiran onako kako bi trebalo biti, niti opskrbljen, nego se može više reći da se nalazi u jednoj sivoj zoni divljeg boravka migranata. Ti migranti koji dolaze kod nas su 99% mladi ljudi koji ne bježe od rata, nego traže koru kruha u Europi. Ako bi se izgradio migrantski kamp u, na primjer, Bosni i Hercegovini, u Bihaću, gdje bi ljudi mogli boraviti i čekati svoje odobrenje na politički azil, ili, s druge strane, boraviti i čekati svoje odobrenje za radnu dozvolu za neko od zemalja Europske unije koje nedostaje radna snaga, rješenje bi bilo prilično dobro. Međutim, Europska unija bi trebala osigurati novac. Prvo novac da zbrine te migrante u tome službenom kampu, a drugo novac da obešteti grad Bihać i stanovništvo Bihaća za tu veliku uslugu koju nam čine. Bilo bi u redu da Europska unija izdvoji 200 do 300 eura mjesečno po porodici u Bihaću, da oni sve to lakše podnesu i lakše otrpe taj proces. Proces migracija se
neće zaustaviti. Mi imamo 150 milijuna ljudi koji su na svih 5 kontinenta u migracijama i taj proces će ići dalje. Na nama je da tražimo idealno rješenje. Idealno rješenje je moguće naći i tada trebaju biti zadovoljene sve strane. Oni koji migriraju, oni koji trebaju radnu snagu, politički azili koji će se davati i dalje u EU i stanovništvo koje živi na relaciji migracijskih kretanja. Tom stanovništvu koje je najbitnije u ovoj priči treba omogućiti miran život. Ovdje u policijskoj graničnoj postaji policije Cetingrad je bila grupa od 10-15 migranata, vjerovatno su oni tu negdje zalutali ili ih je policija privela i čekaju što će sa njima dalje biti. Idealno bi bilo da se to rješava mirnim putem, da ti ljudi koji su ovdje došli da rade, da im se pruži ta šansa, ako za njih mjesta i posla ima, da im se da azil, ako ostvaruju pravo na azil, a ako ništa od toga ne ostvaruju, da ih se vrati u njihove zemlje. Lijep pozdrav iz Cetingrada i obavezno posjetite ovaj kraj, predivan je u samoj prirodi, u samom centru ljubitelja koji vole prirodu. Lijep pozdrav!